Vest da je Ivan Marinković izgladio odnose sa članovima porodice Kulić iznenadile su mnoge, a sve to zbog želje da ponovo bude u kontaktu sa sinom Željkom. Ivan je posjetio Niš kako bi proveo vrijeme sa svojim nasljednikom, kao što je i obećao u emisiji Narod pita. Njihov susret je realizovan, a Ivan je podelio detalje o tome kako je sve proteklo i šta je sve poklonio svom sinu. Na fotografijama se može vidjeti kako se otac i sin šetaju tržnim centrom sa kesom iz poznate prodavnice igračaka i kako su zajedno razgledali igračke. Također tu je slika na kojoj Ivan sedi sa Miljanom i malim Željkom u jednom od kafića.